Pozdrav svima. Danas ćemo pogledati jednu partiju sa Sinquefield Cupa. Sinquefield Cup je dio Grandchestura i onda nakon 9 rundi Classical Gamesa, znači standardnih partija, dogodilo se to da Wesley So, Fabiano Caruana i Praggnanandhaa Rameshbabu imaju jednak broj bodova. Jednake tie-breakove, zato je odlučeno da se igraju blitz doigravanja. Prvu rundu, Wesley So je pobjedio Praggnanandhaa Rameshbabu, Fabiano Caruana je izgubio protiv Praggnanandhe i sada Wesley So ima 1 i Praggnanandha ima 1. I ova je zadnja partija tog doigravanja. Zanimljivo je to što je Fabiano uspio izgubiti s bijelima protiv Praggnanandhe i sada ova partija mu je bila jedina nada da se vrati. Na ovom turniru je zanimljivo što nema Magnusa Carlsena, ali eto, pogledat ćemo ovu isto sjajnu partiju. Blitz 5+2 i znači Fabiano je morao pobijediti ako želi osvojiti ovaj turnir. Ili imati šanse da se znači nastavi doigravanje. Partija je krenula sa skakač F3, slijedi D5. Retijevo otvaranje, vidjeli smo jako puno. Da igra Gulkesh na meču za svjetskog prvaka, slijedi C4 E6. Klasično nešto, može se pretvoriti slična pozicija u Damin Gambit, ali slijedi G3, fijanketiranje lovca, to je plan da se fijanketira lovca i sada slijedi skakač F6, lovac G2 i lovac S7. Zanimljivo je tu što u ovom slučaju je recimo crni mogao pojesti čak pješaka na C4, ali to bi prouzročilo da bijeli ima dobrog lovca na dijagonali A8 H1 i također da nakon što bijeli uzme ovog pješaka nekim potezima dama C2, recimo skakač E5, da kad uzme tog pješaka da će mu znači lovac biti jači, imat će dva pješaka u centru, dok zapravo crni samo jednog i znači to je dugoročno bolja pozicija za bijelog. Zato se to inače ni ne uzima. Slijedi mala rohada i mala rohada, uravnotežena pozicija i slijedi D3. Razvijanje pješaka s ciljem da se otvori lovac na F4 primjer i da skakač može doći na D2 pa uvijek može ići na B3 ili na F1 pa na E3, ima tu dosta planova. Slijedi C5. Potez koji opet miče pješaka, sada se može odigrati skakač C6, sada crni više napada pješacima, što je dobro za njega. Slijedi skakač E5, dama C7 i F4. Dobar potez koji učvršćuje skakača i crnome će biti jako teško izbiti tog skakača. Slijedi top D8 i skakač C3. A6 i dama E1, to su sve potezi koji malo, zapravo ne previše, mijenjaju neku poziciju bez ikakvih velikih taktičkih ili napadačkih planova. I slijedi B5. Greška. Zašto je to greška? Pa recimo, ajmo prvo pogledati slučaj što bi se desilo da bijeli uzme na B5. Ako bi bijeli uzeo na B5, slijedi AB5 i nakon skakač B5 slijedi recimo dama B6 i sada je tu neka remi pozicija. Zašto? Zato što crn ima dva pješaka u centru, iako ima pješaka manje. Top mu je razvijen, lovac može ići gdje god hoće, da ima jako jake pješake i bijeli će teško isto napadati dok crni ima sjajnu poziciju za napad. Ali najbolji potez ovdje je G4. Zašto? Ova dama služi da lako dođe na kraljevu stranu. Također i top može lako doći F3, G3 i već je na liniji ili maknuti kralja, lovac recimo F3 i onda krenuti gurati ovog pješaka. To je sjajna pozicija i za bijelog na napad na crnog kralja. Vidimo znači bijeli će napadati na kraljevoj strani dok crni na daminoj. Slijedi G4, sjajno je Fabiano to odigrao i sada B4. Skakač se miče na A4, rubno polje, ali nema gdje. D1 isto loš jer kasnije će se teže spojiti topovi, a ovdje lako se odigra neki B3 i onda skakač B2. Slijedi lovac B7 i sada CD5. I nakon lovac D5 slijedi lovac D5. Mala greška, ne treba trošiti tu poteze, trebalo se odigrati. Kompjuter savjetuje dama F2 još jačiti poziciju i sada gledati na crne slabosti.
slijedi lovac d5 i e5. Također, sada je ovaj pješak puno bolji i sada je sjajna pozicija za crnog vezano uz pješake. Slijedi g5, skakač d7, skakač g4, skakač c6. Vidimo to je taj plan da se prvo gune pješak i onda razvije skakač, što je super jer kasnije ta osoba ima jako dobru poziciju za napad pješacima. Slijedi lovac e3 i sada lovac d6. Greška jer zapravo taj potez ništa ne radi, bez veze napada, iako jako je teško naći poteze koji zapravo nešto rade, ali recimo c4 ne bi bio problem i na recimo dc4, slijedi dc4 i crni bi imao sjajnu strukturu, posebno kad bi ovog pješaka doveo na a5. Sjajna struktura, tu ima 3 pješaka, bijeli ima 2 i u završnici to bi jako dobro mogao iskoristiti. Slijedi lovac d6, top c1, top e8 i sada dama f2, sjajan potez koji ne samo da brani lovca, već i sjajno napada točku c5 sa mnogo figura i također brani polje h2 i također podupire pješaka na f4 i na f5. Znači to je jako dobar, genijalan potez. I slijedi d4, jedini potez koji zapravo može obraniti tog pješaka. I sada slijedi lovac d2, remi pozicija, kompjuter kaže, slijedi skakač 7 i sada e4, greška. Zašto? Jednostavno ampasan i nakon što skakač pojede, bijeli ima 3 pješačka otoka, znači usamljenog pješaka, dodatno loše, tamo je poluotvorena linija, crni lako može dovesti topove tamo i onda će to dovesti bijeloga u probleme. Slijedi skakač c6, skakač na f5, lovac f8, često vidimo taj motiv kako lovca nakon što ga stavimo negdje vraćamo u fijanketu igrajući g6, prvo lovac f8, g6 i onda lovac g7. Slijedi lovac e3, top d, za top ad8, crni topovi su sjajno aktivni i sada slijedi b3, cilj je skakača dovesti na b2 i da brani d3, ali također da kasnije budu planovi da se igra c4. Slijedi dama 5, skakač g3, dama v5, top fd1, skakač b6. To je potez koji nudi razmjenu i najbolji potez bijelog me pojesti. Zašto? Nakon što crni pojede, može se pojesti na c5, što je zapravo greška za crnoga, znači, jer prije on ipak branio to polje c5 i treba odigrati neki f6, kompjuter savjetuje, pokušati razbiti strukturu bijeloga i na kraljevoj strani, ali crni se zeznuo i sada mu je pao pješak. Slijedi dama b7 i nakon razmjene lovaca, prošli smo 30 poteza, sada možemo analizirati, malo stati i vidjeti partiju. Bijeli ima pješaka više, pješački otoci, crni ima 2, bijeli ima 3, bijeli ima jednog usamljenog pješaka. Struktura je znači ipak crni vodi u strukturi dok bijeli ima pješaka više. A ostalo materijal je jednak, 2 topa, skakači i dame i pješaci naravno. Slijedi top c4 s ciljem da se poduplaju topovi na c liniji. Slijedi skakač 7, premještanje skakača, f5, skakač d5. Sjajno uporište je pronašao crni na c3 jer onda otežava dupliranje topova na c liniji i također napada a2. Skakač e4 i sada skakač c3 i nakon skakač c3 slijedi bc3 i top c3 i sada je bijeli u 2 pješaka prednosti, ali crni je dobio, rekao bih djelomično ono što je htio. Vidimo kako crni ima bolju strukturu, otprilike jednako su razvijeni topovi, ali vidimo oba igrača ima malo vremena. Slijedi top d5, d4, dama, d7 i nakon top f3. Vidimo, ovo je dosta taktička igra. Vidimo, svaka figura mora braniti što više mogućih pješaka. I naravno još jedno poduplavanje topova i sada je stvorena neka pat pozicija. Sada slijedi a5, h4, a4 i zanimljiv potez. Zašto? Zato što bijeli može uzeti na a4 i imati 3 pješaka više, ali zašto je to loše? Dama odmah može uzeti i bolje se razviti, ovaj pješak će vjerovatno pasti i to je loša pozicija za bijelog. Zato je tu najbolji potez b4, što nije odigrano u partiji, ali b4 je dobar potez. Zašto? Zato što na potez
Prvo, ajmo reći na potez dama b5, a3. I sada bijeli bi jako dobro kontrolirao ova dva pješaka, te bi imao mogućnosti za dalje napredovanje. No, Fabiano nije to odigrao, igra je top e1. I sada slijedi ab3 i ab3, što isto nije toliko loše, ali taj b4 mu je bio ključan potez koji nije odigrao. Sada slijedi kralj f8 greška i sada ulazimo u niz grešaka, jako čudnik, ovo je nevjerovatno, jako rijetko se ovo viđa, top e4, greška. Zašto? To je propust. Zašto propust? Sada ćemo vidjeti. Najbolji potez je f6. Sada se treba probiti kod kralja, ali bijeli to nije vidio. Sada slijedi topa 8, još jedna greška. Jer se sada opet može f6, ali opet se nije vidjelo. Tu su obojice htjeli ponavljati poteze. I sada je Caruana shvatio da je u boljoj poziciji i igra kralj g2. Sada slijedi dama b7 greška. Zašto? Pa nema nikakvog smisla. Dama je 3. Potez koji je opet propust. Najbolji potez je bio dama f3. Zašto? Zato što ipak neka je neugodnost na ovoj dijagonali, recimo u slučaju da crni odigra top d6, slijedi top e8, otvoren šah i nakon što top pojede, pada crna dama. Da, pada dama. Zato je dama e3 sasvim propust, znači može biti bolje, ali ok, potez. Slijedi top b5, top f3 i sada top b3, sjajan potez, zašto? Zato što na dama b3, dama ne razmjenjuje nego je do ovog drugog topa i sada je bijeli u samo plusu jednog pješaka, s time da ima lošu strukturu i usamljenog pješaka. Znači sad ipak već otprilike remi pozicija, to je 0-0, znači kao neki mrtvi remi, ali rekao bih da je crni, ovako kad ljudi igraju na malo vremena, da je crni isto malo bolje. Slijedi dama b4, kralj g8, kralj g3, top d8, f6, gf6 i sada gf6 greška, koja je, da je vidio Wesley, imao bi 2 od 2 boda, dok bi Caruana imao 0, ali na kraju partija je završila remijem. I sad ćemo vidjeti kako. Najbolji potez je kralj h8. Ostaviti kralja u kut. I sada se lagano top može dovesti na g8. Bijeli, jedini mogući napad bijeloga je preko 8. reda gdje je ovaj top. I preko polja g7 gdje su top i kralj. Znači zapravo bijeli više nikako ne bi mogao napasti dok bi crni imao sjajnu poziciju sa damom i topom na g8. Slijedi dama d4. Sada je tu bio remi, ali opet kralj h8 se nudi. Crni igra h6, kralj g2, kralj h8, napokon je to vidio. I dama h5. Sada je već pozicija dosta divlja. Puno napada. I top g8, kralj h3, dama d7, top f5 i koja greška, zašto? Možete li naći ovu jednu jako bitnu grešku koja je bijeloga mogla koštati? A to je potez top g6. Izgleda čudno, ali to je zapravo toliko jednostavno. Malo mi je zanimljivo kako Wesley to nije vidio, jer kad tražimo neke naše prijetnje, što prvo gledamo? Prvo gledamo kralja. Kralj je slaba figura, te ima puno prijetnji na njega. Vidimo da je top između crne dame i kralja. Znači top je trenutno podvezan. On ne može ići nigdje. Ok. I sada, tako top kontrolira G liniju, kralj se ne može nigdje pomaknuti. Jedino se može pomaknuti na h2 trenutno. I da je crni odigrao top h6. Najbolji potez, ajmo reći da ako bijeli odigra kralj h2, ide mat u 4, slijedi neki dama d2, pa se figure žrtvuju, ali uglavnom ide mat. Znači sjajno je crni tu uspio zatvoriti kralja i zato je tu najbolji potez dama g4 čak, ili dama f3. Evo, igra dama f3 i što sad? Sada top jede i dalje se kralj ne može micati. Sad ako se kralj pomakne, pada ovaj top, bijeli ima topa više i pješaka, znači to je gotova partija. A u slučaju da bijeli dođe na g4, pa slijedi kralj g7. I crni cijelo vrijeme drži recimo h5 i sada dama e6, dama f4, top na f5, dama f5 i sada kralj f8. Evo i nakon toga se razmijene dame. A
ovog s kraljem tu na G4 je zapravo jedini mogući plan kojim se zapravo kojim se spašava taj top, ali i dalje gubi tog pješaka. Znači jedna sjajna taktika, no nije primjećena. Dama D3, dalje crni u nekoj maloj prednosti, slijedi top F3, dama D7, top F5, dama D3, opet propust, top F3, dama D7 i došli smo do kraja ove napete partije, pune mnogih taktika.